Jel vi ljudi možete vjerovati kako je jučer Mađarska dobila Srbiju 15-14, nakon što je bilo 10-10 Mađarska-Srbija u vaterpolu na Europskom prvenstvu, nakon penala je Mađarska dobila Srbiju i izbacila i prošli su dalje. Španjolska se lako obračunala sa Rumunjskom 24-7, a Hrvatska, Grčka, to je posebna priča. Grci su vodili i mi smo onda ih razmontirali do kraja. Naše barakude su pojeli ih za ručak jučer. Kako je to bijač branio, to su svi bili kao jedno za sve. Svaka čast Hrvatskoj, 13-8 i na kraju Italija, Crna Gora, 14-8 Talijani izbacili Crnu Goru i prošli dalje u polufinale. Mi igramo protiv Mađarske, a Španjolska igra protiv Italije. Polufinale, sutra se igraju te utakmice. To će isto biti jako dobre utakmice, napete. Biće sigurno super utakmice. Vidimo se u idućem videu, ljudi moji.